Danas je održana znači javna rasprava po odluci općinskog vijeća. Mi smo to i u zakonskoj obavezi, znači pravni temelj za donošenje proračuna za 2018. utemeljen u zakonu o proračunima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Procjena prihoda i primitaka u nacrtu proračuna općine Žepče za 2018. godinu je 8.180.000 maraka, a struktura je sljedeća. Porezne prihode čine 54,7% ukupnih prihoda proračuna ili 4.479.000 maraka. Najveći porezni prihod je naravno od PDV-a koji se planira prema projekcijama koje smo dobili od Uprave za indirektno oporezivanje u iznosu od 3.059.997 maraka. Pored ovoga znatan prihod čini i porez na dohodak koji je u 2018. planiran u ukupnom iznosu od 778.003 maraka. Neporezni prihodi čine 22,07% ukupnih prihoda proračuna ili 1.806.000 maraka, a najveći prihodi među neporeznim prihodima su od komunalnih taksi i komunalnih naknada. Ove godine očekujemo veće tekuće potpore i donacije i to 23,16% ukupnih prihoda proračuna ili 1.895.000 maraka. Pa da ja sad ne nabrajam od federalnog proračuna 400.000, ZEDO kantona milion i tako dalje i tako dalje. Također ove godine su nam vrlo važne i donacije iz Europske unije i UNDP-a za financiranje MEG projekta gdje planiramo 200.000 maraka. Namjenske donacije za saniranje šteta ove godine manje planiramo u iznosu od 100.000 maraka. Što se tiče samih rashoda, planirali smo ih u iznosu od 1.150.000, odmah vidite da tu ima neke tekuće rezerve u iznosu od 0,30% ili 18.300 maraka. Ono što je bitno još istaći u ovom nacrtu proračuna jeste da izdaci za plaće i naknade uposlenih čine 19,7% proračuna ili 1.610.000 maraka. Od toga za same plaće 16,4% ili 1.346.000 maraka i ovi rashodi su planirani na razini 2017. godine. Dalje, izdaci za materijal i usluge za rad općinske administracije čine 6,93% ukupne količine ukupnog iznosa proračuna ili 564.850. Tekući transferi čine 19,79% ili 1.613.000 maraka. Kapitalni izdaci čine 37,46% ili 3.053.000 maraka. Kapitalni projekti od općeg interesa su 1.593.000 maraka, a kapitalni mjesnih zajednica 1.460.000 maraka. Kamate su jako male, 0,03% ili 2.850 maraka, odnose se na kamate, na kredit za kolektor i kamate za otplatu kredita za sportsku dvoranu, što u 2018. godini i završavamo. Znači, to je jedan kratak rezime, da ja sad ne idem u detalje šta sve čini tekuće transfere i tako dalje. Znači, naš proračun, odnosno naš nacrt proračuna ima na web stranici općine Žepče, pa ga svaki građanin može pogledati. Inače, još uvijek se može u pismenoj formi dostaviti amandman ili neka svoja viđenja na proračun i prijedloge za proračun do srijede 13.12.2017. godine u službu za gospodarstvo i financije. Pa ja sam dobio 3 pismena amandmana, da ih tako nazovem, od stranke SDP-a i od mjesne zajednice Željezno polje i još jedne nevladine organizacije. Dobio sam ih u pismenoj formi, nisam ih stigao pročitati, ali naravno pročitat ću ih i dostavit ću ih komisiji za budžet općinskog vijeća. Ja sam inače, i danas sam to rekao, nezadovoljan odzivom ponovo i općinskih vijećnika i građanima i predstavnicima nevladnih organizacija i sportskih kolektiva i samim učešćem njihovim bilo u pismenoj formi ili na bilo koji drugi način u kreiranju našeg proračuna za 2018. godinu. Naime, o čemu se radi? Mi dođemo tu, saslušamo to, niko sebi ne uzme za pravo da izanalizira, ne mora prihode koji su već otprilike konstruisani na način kako se to radi i u svim ostalim općinama, ali bar u rashodima da se da nekakav prijedlog. Pa sam sugerirao Sportskom savezu, jer su iz ženskog kluba
Žepče rekli kako bi trebalo 200.000 izdvojiti za sport, a bili trebalo izdvojiti pravičnije za sport u pogledu da se svi javi na javni natječaj i da podnesu one papire koje trebaju da podnesu, jer je općina Žepče u projektu LOD 4 gdje se tačno zna na koji način se mora raspisati javni natječaj za ta sredstva, kako se mora kvartalno izvještavati o utrošku tih sredstava, opravdati ta sredstva da bi mi mogli dodijeliti i narednih godina tim nevladnim organizacijama, sportskim kolektivima.